Ja sam Kate Galić, živim u Sukovcima na 178. Od 80. živjela sam postanarsku u Blacku i rodila sam petero dice. Od 90. čovjek prodaje kuću i ostavio je muž petero dice i javila sam se socijalnom skrbi. Socijalna skrb dovela me tude u kuću gdje danas živim suko. Prošle godine dobila sam poziv za sud da je to čovjeka iz Osijeka njegova kuća. Ako sud donese odluku da moram iseliti, ja nemam di. Gospođa Galić, žrtva institucija, jer ju je socijalna skrb postavila u kuću koja je u privatnom vlasništvu. Stoga ćemo, ako dođe do deložacije, braniti gospođu Galić, ako je u međuvremenu socijalna skrb ne nađe adekvatan zamjenski smještaj.